se održavaju svaki 4 godine, nakon što smo bili 2006. i 2010. godine u Zadru, 2014. godine sada se održavaju u Zagrebu. Jedinstven je taj projekt u tom smislu da sudjeluju između 800 do 1000 sudionika, Hrvatica i Hrvata iz cijelog svijeta, sa svih kontinenata, iz 40-ak zemalja imamo za sada sudionika. Smo imali sa njima, što isto želimo naglasiti, stižu još duplo toliko pratnje, obitelji, gledatelja, koji to želi iskoristiti mogućnosti, vidjeti svoju rodbinu koja djelomično ti mladi koji stižu Argentine, Čilea, možda iz Australije, i prvi put u svom životu možda dolaze ili prvi put u zadnjih 10 godina, znači to je za jedan posebni emocionalni trenutak kad povežu to sudjelovanje na olimpijadi i sa dolaskom u zemlju svojih predaka ili svojih očeva i djedova i baka. Cilj toga projekta je kroz sportska i kulturna druženja povezati mlade Hrvatice i Hrvate međusobno, ali i sa domovinom i dati poticaj za njegovanje hrvatskog identiteta, povratak u domovinu i buduća gospodarska ulaganja u Republiku Hrvatsku. Ujedno to je jedna vrlo dobra mogućnost za naše sportske saveze, za talent scouting. Imamo nekoliko primjera iz prošlosti gdje su sudionici naših igara koji su opet prvaci u zemljama gdje žive, kasnije ili zaplivali, zaigrali za naše reprezentacije. Stoga je to iz te perspektive vrlo interesantno i za naše sportske saveze. Uz sportske natjecanja organizirat ćemo i niz raznih manifestacija popratnog programa, svečanog otvaranja, Trgu bana Jelačića, na primjer, svečana misa u katedrali, razna kulturna zbivanja, forum za gospodarske teme i tako dalje. Želimo organizacijski naglasiti da imamo mi ovdje jedan ured Hrvatskih svjetskih igara, znači za sve upite ili ako je potreba za kontakt, tu u Matici iseljenika imamo naš ured koji vodi gospođa Željka Lešić i tajnica Ivona Đuričković. Hvala lijepa još jednom Hrvatskoj Matici iseljenika na mogućnosti koje su nam ustupili ovdje uspostaviti naš ured. Raduje nas posebno da su razne institucije Republike Hrvatske, politički establishment, razne županije, sportski savezi i druge organizacije, institucije prepoznali važnost i vrijednost ovog jedinstvenog projekta i da su pa možemo reći sada nakon što su na volonterskim leđima 2006. i 2010. realizirane ove igre, sada postale državni projekt. I nadamo se da će samo sad za cijelu budućnost svake 4 godine doživjeti isto sa svesrdnom pomoći raznih institucija, održavanje ovih svjetskih igara. Želim ponekad usporedim to sa izraelskim Maccabi Games, koji tamo ima to važnost, relevantnost, da oni znači sa tim igrama svojim isto želi svoju židovsku mladež u cijelom svijetu povezati i potaknuti na očuvanje svog identiteta. Znači u tom smislu mi kao iseljenička zemlja sa 3 do 4 milijuna ljudi koji žive vani, a osjećaju se i Hrvatima, možda pored i kanadskog, njemačkog ili američkog identiteta, to je jedan ogromni potencijal, jedno ogromno bogatstvo i ove Hrvatske svjetske igre su jedan vrlo lijep instrument povezati te iseljenike sa domovinom. Kao što rekao, imamo mnoštvo tu i podrške koje ćete naći u našem iletku, pokrovitelji pod visokim pokroviteljstvom predsjednika Republike Hrvatske, pokrovitelj za grad Zagreb, Hrvatski sabor, Državni ured za Hrvate izvan domovine, Hrvatski olimpijski odbor, Ministarstvo za kulturu, turizam, gospodarstvo, Ministarstvo vanjskih poslova i europskih poslova, Udruga gradova u Republici Hrvatskoj, Matica Hrvatska, Hrvatska obrtnička komora, jasno Hrvatska matica iseljenika, već smo spomenuli, razni partneri, Turistička zajednica grada Zagreba, Hrvatski nogometni savez, Akademski sportski savez, Atletski, plivački, košarkaški savez, Stolno-teniski savez, Odbojkaška udruga, Kočarski savez, Studentski centar, Institut za migracije i narodnosti, Udruga Zavjet, već smo spomenuli, Institut Ivo Pilar, Hrvatska biskupska konferencija, isto nam to vrlo važno imajući u vidu ulogu crkava i misija za očuvanje hrvatskog identiteta u svijetu. Zato nas to isto posebno raduje da Hrvatska biskupska konferencija je isto tu partner, odnosno podupiratelj
Zagrebačka nadbiskupija i razne županije kao što su na primjer Karlovačka, Zagrebačka, Zadarska, Splitsko-dalmatinska ili Šibensko-kninska. Eto, toliko da otprilike dobijete osjećaj koje nas institucije sve podržavaju i podržavaju ove igre. Toliko od mene u ovom trenutku. Ja bih sada dao riječ ravnatelju Hrvatskih svjetskih igara, Željku,